Try to get myself out of it. To z té kamery, od té se dolera. Evo, da izvijestimo, sad je, evo, točno 4 sata i 13 minuta. Tako da znate, on šaker iz Novog Lista došli gledati pogled na Bakar. I smrzava se, jebe mu mate. Ne, nije, imam majka kad je ustavio i ovo je jako gore. A baš lagane vjetriš puše, što? Daj, mrzlo, jebo se, već kutnio, e, ali na vjetru su kaj nije jedu se, ne. I ode on. Samo će ga neko pokupiti, evo, da tamo. Da, evo, morat će se smiti to i silnim autima. Jo, stari. Malo si u kontra smjeru, ej. Nije kontra smjer, ovo je za gore. Kamo ćeš gore, vidi ti je gore. Pa zato, okrenut ću. Da, idemo čas više to snimanje. Čekaj, da snimi povijene. Čekaj, da snimi s ovim džubre, je vidio, džubre, teško džubre. E, pa tako, čekaj ti malo. E, da, ej, baš me zanje. E, jedno što se vidi, ono svjetlo jako dole. To ti dovoljno, ako niš drugo... Evo, vidi. Vidi ga. A to nije svjetlo. Ne, nego šta je dole, najjače svjetlo. To ti je defekti, evo. To ti je kamera od 0.1 megapiksel. Pa se ti jebi. Idemo sad. Jebo, te što veš dokumentar. Prvi izvještaj. Tebi je bolja kamera. Pa kad je možda ključio night mode, A da ključiš me night mode? Je, uključen mu je. Što sad snima, to oboje mene. Možda bi trebao posvjetiti te, da, trebao bi posvjetiti. Vim gdje mi je to. Trebao bi posvjetiti to? Aaa, evo ga, evo ga. Pojavio se. Čovječe, idemo! Daj, pa pojavio se se. It's alive! Ja sam, it's alive! Znači, bit ću nakon to da stavim, malo ćemo stopirati cijelu noć. Kako budala, je? Toko mu patrola naleti, je? Mi njega ne znamo, vidimo ako smo došli ovdje, je? Evo, čekaj, nek sveći na meni. Evo, sad sam ga okrenuo za jedan rat. Ti sad topli, je? Koliko smrdi? Bog ti, man. E, ako dođe patrola, mi tebe ne znamo, mi ne znam ko smo došli ovdje. Idemo šta više, prođi kamion. Čekaj da prođi kamion. Nikad u životu nismo vidjeli kamion. Uhuuu! Smile, you're on hidden camera! To je gledaj, ko je debil? Ovo ste tako i pogledali, uvijete. Ja ti ne mogu vjerovati. A nisam nijedan, da vidim, ona. Aj, imamo čao, mi se ne jebote.